Što mislite o tvrdnji? Sahitiju kao pojedincu bolje odgovara igrati na ljevom krilu, ali Hajduk kao cijelina bolje igra kada je Sahiti na desnom krilu zbog geometrije slash plana igre i Sahitijevih igračkih karakteristika. Ah. To je očito nečija teza. A mislim, problem je i kombinacija ostalih igrača. Sad, koliko je Sahiti često igrao čak i nekim, nekim, situacijama gdje je on bio na desnom krilu krenuo uteknicu, puno bolje izgledalo kad je prešao na lijevu stranu. Pa uh, ne, ne, ne znam šta, šta bi rekao na, na to, jer ti nije baš da imaš nekakve opcije na ljevom krilu, pogotovo sada, ok, govorili smo o tome Meljnjak, uh, kada je Karoglan došao, kako je promijenio to i stavio njega direktno na krilo, dijalo vratio na, na, na beka... Uh, sad nisam siguran da ti imaš neke dubine na, toj, na toj strani za kombinirat s tim da sa hitja prebaciš na, na desnu stranu. Je šta ako Ben Rau ode na lijevu stranu, šta će Ben Raul? Jednostavno on, me, meni se generalno ne sviđa previše ni ovo što, što Ben Raul radi na desnoj strani, mislim da bi na lijevoj strani bio puno gori od toga. Ne, ne znam sad bili se uopće složio s tim da je Sahiti ok, manje, manje ulazi u sredinu, to jest manje se odlučuje za, za udarac ali opet ta njegova okretanja kada kad je na ljevoj strani kada se okrene na desnu nogu su opasnija e, i u centra šutu nego ono kada se on nalazi direktno na desnoj strani jer nije toliko pravocrtan igrač kao što bi se moglo pretpostaviti po njegovim karakteristikama tako da generalno mene se on više sviđa na ljevom krilu nego na desnom